Dobar vam dan, poštovani gledatelji. Dobrodošli u emisiju Mir i dobro. U Vatikanu je odano priznanje crkvi, vladi i medijima za izvrsnu tehničku, ali i duhovnu organizaciju apostolskog putovanja Benedikta XVI. U Hrvatsku. Danas crkva slavi duhove, poslije Božića i Uskrsa, treću veliku kršćansku svetkovinu. Blagdan je to silaska Duha Svetoga i osnivanja crkve. Više Aldo Sinković. Duh Sveti animira crkvu, ona ne proizlazi iz ljudske volje, iz ljudskih i organizacijskih sposobnosti, niti iz nekih razmišljanja. Kad bi tako bilo, već bi odavno nestala, kao što prolaze sve ljudske tvorevine, rekao je Papa Benedikt na današnju svetkovinu duhova. Crkva je sveta ne zbog svojih članova, već zbog toga što ju Bog s Duhom Svetim uvijek iznova stvara i posvećuje. Sveti Otac zagovoru svetaca i blaženika povjerio mir u svijetu kako bi dijalog prevladao nad oružjem, a poštivanje dostojanstva ljudske osobe nadvladalo stranačke interese. Tijekom opće audijencije u srijedu Sveti Otac se prisjetio svog, kako je rekao, divnog dvodnevnog boravka u Hrvatskoj. Istaknuo je kako je Europa pozvana čuvati i obnoviti humanizam koji postavlja u središte savjest čovjeka, njezino otvorenje nadnaravnom i u isto vrijeme njezinu povijesnu stvarnost, sposobnu nadahnjivati različite političke projekte. Osvrćući se na prvi nacionalni susret obitelji, Papa je primijetio kako u Europi i u svijetu, gdje sve češće dolazi do rastava, jedino obitelj utemeljena na braku svjedoči vjernu, strpljivu, poštujuću i širokogrudnu ljubav Boga. Osservatore Romano između ostalog ističe lik Alojzija Stepinca, kome su i tužitelji priznali nevinost. Ravnatelj tiskovnog ureda Svete Stolice, otac Federico Lombardi, smatra da je putovanje u potpunosti uspjelo, pa čak i iznad svih očekivanja. Narod je uvelike odgovorio, osjetilo se prihvaćanje ne samo crkve i vjernika, nego i cijelog hrvatskog naroda, koji je potvrdio svoju trajnu, čvrstu i duboku vezu sa Svetom Stolicom. Službenih izjava Svete Stolice o odluci Europske unije da će Hrvatska u srpnju 2013. postati njezin punopravni član do sada nema. Vatikanski poluslužbeni dnevnik tu vijest donosi na drugoj stranici, a svi programi Vatikanskog radija ističu kako je ipak došlo vrijeme da je Hrvatska uđe u Europsku zajednicu. U nadbiskupskom dvoru kardinal Josip Bozanić i premijerka Jadranka Kosor osvrnuli su se na pohod pape Benedikta XVI. Hrvatskoj. Suglasni su da je probuđena radost, nada i samopouzdanje hrvatskoga naroda. Papin pohod ocijenili su povijesnim događajem, iznimno važnim za jačanje zajedništva u obitelji, društvu i narodu. Smatraju da je dolazak Svetog Oca bio važan i za Hrvatsku na putu prema punopravnom članstvu u Europskoj uniji. Vidjelo se kako je hrvatska mladost puna entuzijazma, puna povoda, koliko je tu pametnih mladih ljudi i zaista sa novom hrabrošću idemo dalje. I to zajedništvo na raznim područjima nam je potrebno zajedno raditi oko dobra, jer onda je vidljiv opći napredak i naroda, i obitelji, i pojedinaca. Prisjetimo se susreta obitelji i mladeži sa Svetim Ocem koji su pokazali pravo lice hrvatskoga naroda. Ono ga je osnažilo u poslanju što je potvrdio riječima: danas sam ovdje da vas učvrstim u vjeri, ali istodobno vi darujete meni tu istu vjeru, obogaćenu svojim iskustvom, radostima i trpljenjima. U šutnji pred Presvetim, povijesni Zagrebački trg mladi su gotovo u hram pretvorili. Kruna je ovo njihova višemjesečnog druženja s biskupijskim povjerenicima i plod zauzetosti mnogobrojnih volontera. Pupoljak naroda i crkve rado sluša kako Isus nije učitelj koji zavarava svoje učenike. Ne okreću glavu ovi mladi ni onda kad im se govori da hod s njim zahtijeva zalaganje i osobnu žrtvu. Ni onda kad ih se preklinje da ne dopuste da ih zavedu privlačna obećanja lakog uspjeha, načini života koji daju prednost izgledu na štetu nutrine. Gledamo li možda jednu drugu Hrvatsku? Dragi prijatelji, vaša je mladost vrijeme koje vam Gospodin daruje da biste mogli otkriti smisao postojanja.
To je vrijeme velikih obzora, snažno življenih osjećaja, ali i strahova zbog zahtjevnih i trajnih odluka, teškoća u učenju i radu, pitanja o tajstvu, boli i patnje. Još više, to predivno razdoblje vašeg života u sebi nosi duboku čežnju, koja ne briše sve ostalo, nego ga uzdiže kako bi mu dala puninu. Nevjerojatno nešto prekrasno, iskreno, oduševljenje, fenomenalno jednom riječi. Baš nam je drago svima da se ovo dogodilo, pa evo, nemam riječi, stvarno super. Ovo je sjajan trenutak za cijelu Hrvatsku, za ovu mladež ovdje, za sve ljude. Raspjevani hrvatski pupoljak, pokazujući lice koje mnogi teško ili čak nerado primjećuju, u zoru nedjeljnoga jutra rasvjetao se na hipodromu. Najprije u predprogramu molitve, pjesme, svjedočenja i posvete svetoj obitelji. A onda je došao trenutak osobite razdraganosti. Nacionalni susret hrvatskih katoličkih obitelji bio je u znaku temeljne stanice ljudskoga društva. Odabir nije slučajan u vremenu kad se širi sekularizacija koja Boga života gura na rub te donosi rastuću razjedinjenost obitelji. U vremenu kada se ljubav svodi na sentimentalni osjećaj i zadovoljavanje nagonskih poriva, bez nastojanja da se stvore trajne veze međusobne pripadnosti i bez otvorenosti životu. Drage obitelji, budite hrabre. Non cedete a quella mentalità secularizzata. Ne popuštajte tom sekulariziranom mentalitetu koji nudi suživot kao pripravu ili čak kao zamjenu za brak. Mostrate con la vostra testimonianza di vita che pokažite svojim životnim svjedočanstvom da je moguće ljubiti poput Krista, bezrezervno, da se nije potrebno bojati brige za drugu osobu. Drage obitelji, radujte se očinstvu i majčinstvu. Euharistijsko slavlje s jasnom porukom, baš kao jedinstveno ozračje koje se stvaralo gdje god je kročio Sveti Otac, budilo je nadu u trajnu pobjedu dobra. Jako lijepo bilo, stvarno uzvišeno nešto. Oduševljeni smo, puni elana, energije, jednostavno ko obnovljeni. Stvarno je bilo prekrasno obraćanje obitelji i da je u stvari nam dao snage da sve naše obitelji budu jače, sretnije i čvršće u vjeri. Ono, veliko ohrabrenje, za nas mladi pogotovo. Oduvijek sam htjela vidjeti papu i molit se da mama bude obitelj, da se ne svađamo i da se ne rastane. Pljesak biskupu Valteru Županu, koji se usprotivio da se naziva napretkom ono što vodi u smrt, svjedočio je vjerničku spremnost da vjekovna ognjišta toplinom budu jamac narodne i crkvene budućnosti. Petrov nasljednik promovirao je hrvatski narod, no sada je na nama da u životu promoviramo poruke koje nam je uputio i ostvarimo vrijednosti na koje nas je pozvao, rekao je splitsko-makarski nadbiskup Marin Barišić. Papa pre današnje obitelji kao savršen uzor stavlja svetu obitelj. Ona predstavlja model života i uzor bračne ljubavi, suradnje, žrtve i pouzdanja u Božju providnost. Obitelj Jukić cijeli će život pamtiti misu s papom na zagrebačkom hipodromu. Naime, u službi svjetla je bilo predstavljeno 6 obitelji iz 6 župa svete obitelji iz cijele Hrvatske. Mi smo predstavljali župu svete obitelji iz Zagreba. Znači, tu svijeću koju smo palili, ta sama svijeća predstavlja simbol života, simbol obitelji. Svijeće će u župnim crkvama biti postavljene kao spomena susret sa Svetim Ocem. Ono što me se dojmilo kod njega, znači to je baš te poruke obitelji, da nam da snage. Ne bojte se života, evo ja sam hvala Bogu nosim 4. dijete i to mi je baš dalo jednu, ono, nisam sama, Bog je s nama, čuva nas. Više bih rekao da sam osjećao mir, skrušenost, znači nije bilo buke, nije bilo trke, nije bilo sve spontano, normalno, tiho i mirno. I ušlo duboko u svako vijat posebno. U predprogramu na hipodromu sudjelovali su i najmlađi župljani. Meni je drago što je došao papa u Hrvatsku i blagoslovio obitelj, a i drago mi je što sam pjevala za papu, što sam prvi puta vidjela ga uživo. Meni je bilo super, zato što sam vidjela papu živo i vidjela sam ga dosta blizu.
i blagoslovio me. Kada je prolazio sa papom mobilom pokraj mene, svi smo, i ja sam trčala za njim. Obiteljska zajednica Zagrebačke župe Svete obitelji ustanovljena je prošle godine. Susret sa Svetim Ocem bio je događaj koji se nije smio propustiti. Dojmovi su svježi, a papine poruke pozorno su se slušale. Sveti Otec je jako lijepo rekao da sekularizacija jako dovodi do razdvajanja te obitelji, odnosno udaljavanja samoga čovjeka, odnosno s time i obitelji, od života crkve, odnosno života u vjeri. Ohrabrio nas je rekavši ne bojte se. U ovom društvu u kojem živimo da se ne izgubi zapravo ta vrijednost obitelji, kršćanske obitelji koja je crkva u malom. Župna obiteljska zajednica članovima mnogo znači. Uz nova prijateljstva i međusobno zbližavanje, obitelji su podrška jedni drugima. Isus Krist je kamen temeljac, a mi obitelji smo oni u obitelji, naše smo stupovi koji drže cijelu kuću i pojedinac je samo cigla, ništa. Pojedinac ne može nešto previše napraviti, ali može kad se s drugim ujedini. Naše organiziranje ove obiteljske zajednice je isto tako jedna stvar koja nama pomaže da možemo se tu organizirati, više napraviti, više uraditi, približiti se i svojim djelovanjem potaknuti ostale da se više uključe. Obitelji se danas uočavaju s mnogim izazovima. Hrvatski zakoni bi trebali biti bolje uređeni, smatraju župljani. Svaki dan sve više vidimo da se obitelji razilaze, da dolazi do rastave obitelji, da su skrhane, da su mali broj djece i tako dalje. Majka je po meni stup obitelji. Majka prije ode na posao, kašnije dođe zbog posla. Kad je na trudničko danas, nije to baš ići kao dobro. Tako da se iz tog dijela remeti, ajmo reći, ta obitelj. Stoga je crkva pozvana dati svoj doprinos. Mi pokušavamo umrežiti obitelj, želimo u ovom modernom vremenu, užurbanom vremenu, pomoć obiteljima da se izgrađuju, da dobe ono dostojanstvo i ono mjesto koje im pripada. Da jedni drugima budu poticaj, podrška, ohrabrenje, da ne budu samo ljudi koji dođu na misu. Ovim putem želim poručiti ljudima, doma donesite najljepše, najljepšeg sebe, doma dajte svojima. Ima li ljepšeg poticaja? Već u zrakoplovu iz Rima papa istaknuo kako je pristupanje Hrvatske Europskoj uniji logično, ispravno i nužno. Pristupanje Uniji međusobni je proces davanja i primanja, a Hrvatska svojom bogatom kulturnom i vjerskom baštinom može obogatiti Europu, poručio Sveti Otac, koji se protivi svođenju Europske unije na zajedničko tržište. Vratimo se još jednom velebnom događaju u porukama crkvi, ali i porukama svijetu, gospodarstva, kulture, politike, vjerskim čelnicima te civilnom društvu. Hrvatska je oduvijek bila dio Europe na kulturno-povijesnom planu, a uskoro će to biti i na političko-institucionalnom, poručio je papa okupljenima u Hrvatskom narodnom kazalištu. Sveti Otac svoj govor posvetio savjesti, temelju slobodnog i pravednog društva. Se la coscienza, secondo il prevalente pensiero moderno, ako se savjest prema prevladavajućem modernom shvaćanju ograniči u subjektivni okvir u koji se smješta religiju i moral, onda krizi Zapada nema lijeka, a Europa je osuđena na nazadovanje. Ako se naprotiv savjest otkrije kao mjesto slušanja istine i dobra, mjesto odgovornosti pred Bogom i braćom ljudima, što je protiv svake diktature, onda ima nade za budućnost. Drugi dio govora papa je posvetio odnosu vjere i znanosti. U liku Isusovca Ruđera Boškovića Sveti Otac pronašao idealnu simbiozu te dvije stvarnosti koje se moraju nadopunjavati. Novoosnovano katoličko sveučilište u Hrvatskoj znak je nade u kojem se prepoznaje to nadopunjavanje. Želim da ono pridonese ujedinjenju između raznih dijelova suvremene kulture, vrijednosti identiteta vašega naroda, nastavljajući plodan crkveni doprinos povijesti plemenite hrvatske nacije. Crkva sa svojim socijalnim naukom vrlo snažno podupire rad i radnike, tako da sa koje god strane pogledam, ovo je doista radostan susret, meni posebno drago da se mogu i u ovom trenutku naći u blizini ovako velikog čovjeka koji danas sigurno jest ne samo moralni autoritet, nego i netko u koga su uprte oči svijeta i koji doista u ovome svijetu znači i oslonac, znači nadu,
Znači sve ono što ljudima u ovom vremenu danas treba, pa tako jednako i nama. Svakako bih izdvojio ovaj naglasak Svetoga Oca na veze Hrvatske sa Europom, na dubokoj ukorijenjenosti u stvari Hrvatske u evropski prostor, na onome što je Hrvatska podarila evropskoj kulturi, evropskoj znanosti. Mislim da su to glavne poruke. Naravno, plus ona o savjesti i njenoj važnosti u našem svakodnevnom životu. Mislim da je ono što je i Papa naglasio, središnja poruka je pitanje naše savjesti. Savjesti u odnosu na ono što radimo, u odnosu na ono kako živimo. Što se tiče židovsko-katoličkih razgovora i odnosa, pa s ovim papom, usprkos malih uspona i pada, mislim da se ide prema gore. I očekujem još dublje produbljivanje tih odnosa. Jako cijenim njegov napor da se ti odnosi produbi i da se unese razumijevanje. Vjerujem da će i dalje on raditi na tome zajedno sa nama, da svi dođemo pod jedan šator, da budemo jedno Kristovo tijelo. U Zagrebačkoj katedrali papu su dočekali predstavnici crkve u Hrvata. U ime svih pozdravio ga je domaćin kardinal Bozanić, koji se prisjetio svojih prethodnika na tronu Zagrebačke crkve. U središtu je bio kardinal Stepinac. Njegova prisutnost i svježina svjedočenja Krista ne bljedi. Štoviše, vjernici ovu katedralu rado nazivaju Stepinčevom katedralom, a njegov život, žrtva i smrt ostaju za nas zalog pouzdanja u Gospodina. Proprio grazie alla sua salda coscienza cristiana. Upravo zahvaljujući čvrstoj kršćanskoj savjesti, znao se oduprijeti svakom totalitarizmu, te u vrijeme fašističke i nacističke diktature postao braniteljem Židova, pravoslavnih i svih progonjenih, a potom u doba komunizma, odvjetnik svojih vjernika, napose mnogih progonjenih i ubijenih svećenika. Da, postao je branitelj Boga na ovoj zemlji, jer je postojano branio istinu i pravo čovjeka da živi s Bogom. Komunističkog režima više nema, ali pred crkvom su drugi, ništa manji izazovi nove evangelizacije, upozorio je nazočne Sveti Otac. Crkvu u Hrvatskoj pozvao je na jedinstvo, na svećenike je ohrabrio da ostanu budni u molitvi i duhovnom životu. Mladima koji se pripravljaju za posvećeni život, papa je poručio da prihvate Isusov poziv. Taj poziv zahtjeva svakodnevnu potvrdu odgovora ljubavi. Neka vaše srce bude uvijek spremno. Herojsko svjedočanstvo blaženoga Alojzija Stepinca neka nadahne obnovu duhovnih zvanja među mladim Hrvatima. Papina molitva na grobu kardinala Stepinca bio je jedan od najemotivnijih događaja njegova pastirskog pohoda Zagrebu. Na poseban način mi je bilo drago što je evo, papa iskazao tako veliku važnost našem kardinalu Alojziju Stepincu i što je išao moliti na njegov grob i na taj način, ja bih rekao, dao nam svima primjer da i mi što češće dođemo na taj grob i preporučimo mu velike potrebe cijele naše domovine i cijele naše crkve. Ovo je bio izvanredna dubina, dubina naše vjere. S tom dubinom nas on želi zapravo potaknuti da i sami zaplovimo u neke dublje vode, razmišljati o našoj vjeri, biti ponosan na nju i živjeti. Ljudi su osjetili duh. Nisu to riječi koje su palile. Dakle, nije to samo njegova prisutnost, to je prisutnost nekoga drugog. To je nešto, rekao bih, misteriozno, da u njemu čovjek osjeća da dolazi na drugi svijet. I to onaj svemoćni božanski prema kojem smo mi nekako svi stvorili. Osim pastoralne, papin posjet zasigurno imao i političku te opće društvenu dimenziju. Potpora hrvatskom putu u Europsku uniju, posljednji čin rehabilitacije Stepinca u očima svjetske javnosti te podrška tradicionalnoj obitelji bila je Benediktova misao vodilja. Na kraju puta možemo samo reći, misija izvršena. U Zagrebu je održan znanstveni simpozij u povodu 120. obljetnice enciklike pape Lava 13. Rerum Novarum. Prva je to socijalna enciklika koja je prekinula stoljetnu šutnju crkve. Lav 13. otvorio je vrata govoru koji aktualizira evanđelje i stavlja ga u nove društvene prilike. O novim stvarima u suvremenoj Hrvatskoj, Goran Perić.
čovjekove slobode. Enciklika Rerum Novarum o novim stvarima pape Leona 13. napisana je prije 120 godina. Riječ je o najvažnijem i temeljnom tekstu socijalnog nauka crkve. Govori o čovjeku, obitelji, ulozi crkve i države, udruženjima radnika i poslodavaca i drugim važnim pitanjima. Lav 13. je kazao, čovjek je stariji od države. A onda dalje rekao, obiteljska zajednica je u zamisli u stvarno mnogo starija od građanskog društva. I drugi princip, evo, to je pravedna plaća. Lav 13. kaže, evo, da radnici nisu zaslužili milostinju, nego doličnu pravednu plaću za svoj rad. Leon 13. crkvi je dao obvezu da bude otvorena, prihvaća izazove i odgovorno se odnosi prema novim stvarima, istaknuo je kardinal Bozanić. Želim da i ova obljetnica i ovaj današnji skup bude izazov svima nama da se ne zatvaramo. Moguće se zatvarati i u okvire socijalnog nauka kao zatvorene konstrukcije. Treba gledati nove prilike, treba gledati nove izazove i u svjetlu socijalnog nauka naći nove odgovore za današnja pitanja. Enciklika Rerum Novarum i danas je vrlo aktualna. Između sudionika svijeta rada i sudionika građanske scene na neki način jednostavno postoji jedan jaz i postoji jedan dubinski nesrazmjer. Ova enciklika je po prvi put upozorila na takav jedan dualitet i jasno i onda na potrebu da se ovi sudionici svijeta rada pojave na drugačiji način u društvu. Radnici i dalje imaju problema i sa radnim vremenom i sa neisplatama plaća. Imaju problema sa samim sigurnostima na poslu. Imaju problema sa izrabljivanjem. Liberalizam je nadvladao u kapitalizmu sve ostalo i taj neoliberalni kapitalizam doista jede danas. Danas kao i prije 120 godina jedna od zadaća crkve je briga za opće dobro. Građani Hrvatske imaju prilično velika očekivanja od crkve kada je u pitanju društvena perspektiva. Očekivali bi da crkva aktivnije sudjeluje, da se aktivnije zauzima za svakodnevnicu građana, da aktivnije svjedoči svoje poslovanje. Mogli ste čuti nedavno ovih dana u medijima koji se često ponavlja teza da se crkva ne bi smjela miješati u politiku, a osobito da crkva nema ništa sa donošenjem pojedinih zakona itd. To je jedno potpuno krivo shvaćanje, jer ako politiku definiramo kao jednu zauzetost za opće dobro, onda u slučaju i crkva kao jedna važna institucija ovoga društva ima što reći. Enciklika Rerum Novarum, remek djelo koje nadmašuje povijesno razdoblje u kojem je nastala, putokaz je svim drugim dokumentima socijalnog nauka crkve. Ljudski pristup, duhovnost i izobrazba srca izdvajaju karitativni rad od drugih humanitarnih djelatnosti. Crkva ne može bez Caritasa, a Caritas bez volontera. A već tradicionalni susret s roditeljima petero i više malodobne djece priredio je Caritas Varaždinske biskupije. Više od 230 majki i očeva iz Varaždinske biskupije odgaja petero ili više djevojčica i dječaka. Marina Cafuk iz Vidovca ima sedmero djece i zna što je žrtva, bol, ali i što je radost, voditi ih pravim putem. No život nije med i mlijeko. Teško je kad čovjek ne dobije 7 mjeseci plaću, a ima sedmero djece. Kada suprug ode na burzu bez zaposlenja, jako je teško. A današnja mladež se boji svega. Danas mladi čovjek, mislim, teško sklapanje braka, teško obitelj osnovati. Nije samo strah od osnivanja obitelji boljka mladih parova, već i sebičnost. Osobno uživanje i podilaženje materijalnim i tjelesnim strastima negiraju život u kršćanskom zajedništvu, čulo se na susretu. Nije popularno, ali je vrlo korisno, a to je ne misliti samo na sebe. Znači, nisam samo ja važna, nego su važni svi članovi obitelji. Važan je međusobni odnos, međusobno podržavanje, međusobna ljubav, međusobno razumijevanje, puno tolerancije, a svi to možemo dati ako to želimo. Obitelj je temeljna jedinica svakoga društva, nastavlja profesorica Maligec i dodaje da bez jake i čvrste obitelji teško je zamisliti da društvo počiva na čvrstim i jakim temeljima. I Caritas je tu važna armatura, podloga koja pomaže potrebitima. Ako napomenemo da i čak problemi gradske uprave sa plaćanjem onih pristiglih obaveza na koje su obavezali imaju teškoća kao i u cijeloj državi, ali evo, hvala Bogu,
Caritas za sada stabilno stoji uz pomoć biskupije i donatora. Caritas je najbolja ustanova koja može biti u našoj Hrvatskoj, nažalost. Da tako moram reći, jedini ko može pomoći, to se može reći da Caritas pomaže. Drugi vam jako teško da će pomoći. No, ipak gospođa Safuk najsretnije u svoju djecu, jer nedaćama usprkos pravi su blagoslov. U Solinu danas završava Nacionalna katolička malonogometna liga koja humanizira osobu, ekipu, župu, ali i cijelo društvo. Nastavljamo slaviti zajedništvo u Kristu i zajedništvo mladih smještenih po obiteljima. Ako ne pobjedite na terenu, želio bih da pobjedite sebe i da se vratite doma kao još bolji ljudi, poručuje to mladima nadbiskup Barišić. Oko 250 mladih svrstanih u 16 skupina sudjeluje u završnici ovogodišnjeg nacionalnog katoličkog malonogometnog turnira koji se igra u Splitu i Solinu. Uz 13 ekipa biskupijskih liga iz Hrvatske sudjeluju i dvije momčadi iz Bosne i Hercegovine, te jedna iz Kotorske biskupije. Mogu reći da je liga dosta kvalitetna, igraju mnogi igrači koji igraju i po malonogometnim ligama svojih gradova, županija, pa čak i neki koji nastupaju za momčadi prve Hrvatske malonogometne lige. Na terenu splitske košarkaške dvorane Gripe vlada pravi malonogometni ugođaj. Od uobičajenih u našim sportskim dvoranama razlikuje se po tome što nema nasilja, psovke ni ljutnje, a ipak je zanimljiv i športski. To je jedna katolička liga, jedna liga koja evo i kroz sport želi navještivati one vrijednosti koje kršćani navještaju, koje crkva navješta, dakle da se i preko sporta, preko nogometa može svjedočiti Krist, mogu svjedočiti neke pozitivne vrijednosti. Sudjelovati u svim životnim izazovima, ali sačuvati pozitivne ljudske vrijednosti. To je poruka malonogometnog turnira koji je završio mislim slavljem ispred crkve Gospe od Otoka u Solinu. U auli pastoralnog centra Ivana Pavla II. Na Trsatu održan je drugi festival hrvatskih vjerskih filmova. Za glavnu festivalsku nagradu, skulpturu trsatskog hodočasnika, u užoj konkurenciji bilo 13 filmova. Za najbolji film i za najbolju režiju smo odlučili dati filmu Ivan, redatelja Srđana Segarića. Taj film nam se posebno dojmio, jer je vrlo zanimljiv kako autorskim pristupom i na autorski način pokušava ispričati jednu vrlo neobičnu priču. Za najbolji scenarij je nagradu osvojio Aleksej Pavlovski, koji je priču postavio etnografski vjernički zanimljivo. Nagradu za najbolju kameru je osvojio Branko Cahun, jer je fantastičnim kadrovima približio život trapista u Banja Luci. Originalna glazba u crtanom filmu Tišina mora je također nagrađena, a Zdravko Borko je nagrađen za montažu jer je izuzetno spontanim i sigurnim ritmom dao sklad priča u Didaku. Posebna pohvala je uručena Jerku Banu za film Markova mama. Dominantna je kvaliteta filmova. Ja bih rekao da je ovo festival pozitivne energije, jer filmovi koji govore o vrlo teškim trenucima, o nekim problemima u ljudskom životu, uvijek imaju tu pozitivnu stranu imaju. To su zaista filmovi neke nade i vjere i mislim da je to kvaliteta ovog festivala. Ovaj je festival pokrenut upravo zbog toga što je za svojega posjeta Hrvatskoj Papa Ivan Pavao II. Odavde poslao poruku Hrvatima, te su Franjevci s Trsata željeli da mjesto i ostane posebno. Kao omaž prikazana su i tri filma nedavno preminulog filmskog redatelja Miroslava Mikuljana, koji je bio i prvi predsjednik festivalskog žirija ovoga festivala. Sutra je blagdan sveca svega svijeta, puku omiljenog Antuna Padovanskog. U župnu crkvu i svetište na Svetom duhu u Zagrebu iz Padove stigao novi relikvijar s dijelom svečeva tijela. On je dva puta pohodio naš glavni grad, a sada ostaje u trajnom vlasništvu Franjevaca konventualaca. A svima koji nose ime po sutrašnjem svecu čestitamo imendan. Do sljedećeg susreta neka vas prate mir i dobro.